maestro Josip Jerković, posthumno. Od 1984. do 2008. godine bio je profesor na Sveučilištu u Osijeku na studijima glazbe, pročelnik studija glazbene kulture od 1987. do 2005. a dekan Pedagoškog fakulteta u 2 mandata. Osnivanjem Umjetničke akademije u Osijeku 2004. godine imenovan je njezinim prvim dekanom. Posebno vrijedni i plodni rezultati vezani su uz pjevačke zborove u Slavonskom Brodu, nekadašnji Đuro Salaj, sada Davor, i u Osijeku Akademski zbor Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera. Zaslužan je za praizvedbe više od 60 skladbi hrvatskih i stranih autora, objavio je 2 gramofonske ploče, a za potrebe domaćih i stranih televizijskih i radio postaja snimio je oko 120 skladbi. Surađivao je s brojnim dirigentima, solistima i ansamblima, od kojih je za istaknuti Zagrebačka i Beogradska filharmonija, Zagrebački simfoničari, Simfonijski puhački orkestar Hrvatske vojske, Orkestar Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku, Gudački orkestar Gaudeamus i brojni drugi. Bio je predsjednik i član stručnih žirija za zborove i orkestre na regionalnoj, državnoj i međunarodnoj razini. Objavio je niz stručnih i znanstvenih radova i 3 knjige iz dirigiranja. Bio je član brojnih hrvatskih umjetničkih udruženja i djelovao kao predsjednik stručnog savjeta za vokalnu glazbu Hrvatskog sabora kulture i Centra za glazbu Zagreb. Ostaće zapamćen kao osoba koja je snažno doprinijela razvitku i napretku zborske umjetnosti u Hrvatskoj, osobito u dijelu koji se odnosi na obrazovanje generacija zborovođa. Uvijek je bio rado viđen predavač na umjetničkim skupovima, omiljen među kolegama, generacijama studenata, ali prije svih među tisućama svojih pjevača, čije živote oplemenio glazbom, stručnim znanjem, životnom mudrošću, primjerom odgovornosti, posvećenosti, dosljednosti i energičnosti, po kojima će ga se s poštovanjem i ljubavlju sjećati. Kako bi zahvalili sveučilišnom profesoru, dirigentu i glazbenom piscu za iznimna ostvarenja te značajnu ostavštinu zborske umjetnosti kao jedinstvenog izričaja i vrijednog doprinosa u prepoznatljivosti društvenog i kulturnog života, na ponos građana i grada Slavonskog Broda dodjeljuje se javno priznanje i nagrada za životno djelo, Zlatna čaplja.